U okviru plana svojih aktivnosti zacrtao sam važnu obavezu da se interesujem i brinem o povratnicima i njihovim pravima u cijeloj BiH, rekao je član predsjedništva Šefik Džaferović nakon sastanka sa gradonačelnikom Bijeljine. Statusom povratnika u Bijeljini je ističe zadovoljan. Tako treba da radi svaki, ne samo čelni čovjek lokalne zajednice, nego svaki funkcioner u Bosni i Hercegovini. I to je put. I ja pozivam sve načelnike u Bosni i Hercegovini i sve rukovodioce drugih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini da posebno vode računa o povratnicima i da vode posebno računa o ravnopravnosti svih nas koji živimo u cijeloj Bosni i Hercegovini. I srpskog naroda u Federaciji Bosni i Hercegovine, hrvatskog i bošnjačkog naroda evo u Republici Srpskoj. Važan je, kaže Džaferović, i razvoj svake lokalne zajednice. Upoznat je, kako je rekao, sa planiranim projektnim aktivnostima u Bijeljini i spreman je ističe pomoći u realizaciji istih. Postoje, dakle, neki projekti koji su vezani i za povratničku populaciju. Ja sam rekao sa svoje strane, ja ne bih sada konkretno govorio, sa svoje strane učiniti sve što mogu, kada god budem bio u prilici, da se pomogne tim projektima. Gradonačelnik kaže da je u Bijeljini nastavljena realizacija započetih projekata, među njima i sporazum sa Federalnim ministarstvom raseljenih osoba i izbjeglica. Što se tiče samih projekata, moram da kažem sa Federalnim ministarstvom za izbjegla raseljena lica potpisan već sporazum, sufinansiranje u omjeru od 50% prema 50%, 130.000 konvertibilnih maraka koje je izdvojeno tim sporazumom. Taj sporazum se već realizuje, izvođače radova su uveliko već u poslu i na taj način realizujemo ono što je potpisano. Također, zbog poboljšanja sportske, školske infrastrukture, razgovor oko samog projektovanja dječijeg igrališta u području srednjoškolskog i osnovnoškolskog centra u mjesnoj zajednici Janja, izgradnja ovog jako bitnog vodovoda. Zašto? Zbog Patkovače, zbog Ljeskovca, zbog Kojčinovca, Čardačina, Janje i svih onih mjesnih zajednica koje se nalaze posle Janje. Dolazak Džaferovića u gradsku upravu izazvao je brojne reagovanja lokalne javnosti koja izražava sumnju u njegove dobre namjere. Iz Garde Panteri poručuju da je dolazak Džaferovića provokacija i da ih vrijeđa. Odgovarajući na brojne reagovanja, Džaferović kaže da ne želi ovu posjetu da na bilo kakav način kvari, da je on član predsjedništva BiH iz bošnjačkog naroda, a ne kako je rekao bošnjački član predsjedništva. To su, kaže, bitne razlike. Istakao je da spada u red ljudi koji poštuju istinu o proteklom ratu u Bosni i Hercegovini. Koji poštuje odluke međunarodnih sudova, odluke domaćih sudova i spadam u red onih koji smatraju da svako onaj koji je počinio bilo kakav zločin u Bosni i Hercegovini treba za to da odgovara. Povodom dolaska Džaferovića u Bijeljinu tokom dana bura se nije stišavala ni u političkim redovima. Bijeljinski SNSD je zatražio od gradonačelnika da podnese ostavku zbog pritiska javnosti koja je ogorčena zbog dolaska Džaferovića. I predsjednik Skupštine grada Aleksandar Đurđević rekao je danas da je zbog ratne prošlosti teško povjerovati u Džaferovićeve dobre namjere posjeti Bijeljini. Dolazak Džaferovića u gradsku upravu osudio i Odbor za boračka pitanja Republičke stranke Srpske. Nema potrebe da odbijamo ni jednu posjetu, pa ni ovu, rekao je gradonačelnik Ljubiša Petrović odgovarajući na novinarsko pitanje i dodao da je gradonačelnik svih građana. Grad Bijeljina je u prethodnom periodu dočekala člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i srpskog naroda. Grad Bijeljina je danas dočekala člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda bošnjačkog naroda. Sastanak, projektovanje lokalne teme i opet Dejton, opet ustavni poredak, opet slušanje gospodina Aleksandra Vučića sa onim temama koje je on juče iznio. A jasno je i nedvosmisleno rekao da će podržati svaki dogovor za koje se dogovore tri konstitutivna naroda. Ne želimo nijedne sekunde izlaziti iz tih okvira. Prilikom posjete Bijeljini Džaferović je danas obišao Janju gdje se sastao sa delegacijama Međlisa Islamske zajednice i prisustvovao potpisivanju ugovora za podršku razvoja početnog biznisa preduzetnicima.